Zagreb već 10 godina vježba gej demokraciju i za razliku od primjerice Beograda i Sarajeva prilično mu dobro ide. No pitanje je kakvu će dobrodošlicu homoseksualcima poželjeti Spličani. Meni ne smeta. Ko voli nek ide. Mislim da to ne može proći. I neka njima imaju pravo kao i svi drugi. Ali zašto ja moram ili mu pljeskat ili zviždat? Zašto? Nije mi drago, pa to ne može biti drago nikom. Južnjački se temperament ne rasipa samo splitskom kalom. Biseri padaju iz redova gradskih političara. Bez obzira što se reklamiraju kao, čini mi se, parada ponosa, mislim da je to parada perverzije i provokacije. Tako misli većina gradskih vijećnika, a gradski otac Kerum ni sam ne zna što bi mislio, a što govorio. Većina Spličana nije za to, a danas je moja zamjenica dala izjavu da ako je to sve u okviru pravilnosti i ako neće biti nereda, da se to može održati. Samo nekoliko sekundi nakon toga posve drugčija priča. Gdje ću ja to podržavam, nisam ja za, svaki, razumijete.